Dragi učenici, dobar vam dan i dobrodošli na sat hrvatskog jezika. Ova video lekcija nosi naslov Možemo li u romanu nagovijestiti budućnost? I namijenjena je učenicima 7. razreda. Ovo je prva video lekcija u temi putovanja u bliskoj budućnosti, a tema se sastoji od 13 video lekcija u kojima ćemo upoznati pisateljicu Branku Primorac, čitati roman Maturalac i dijelove romana Moj brat živi u kompjutoru, čitati obavijesne tekstove, planirati putovanje, razgovarati o likovima, pisati biografiju i autobiografiju lika, stvarati radijsku emisiju i mnoge druge stvari. Neću vam danas baš sve otkriti. Danas ćete čitati tekst i iskazivati vlastito mišljenje i zapažanje o tekstu, uočiti grafičku strukturu teksta, prepoznati biografiju i uočiti stilski neobilježeni i stilski obilježeni red riječi u rečenici. Za rad su vam potrebni bilježnica, pribor za pisanje, te računalo, tablet ili mobitel s pristupom internetu. Videozapis u bilo kojem trenutku možete zaustaviti, razmislite o odgovoru na postavljeno pitanje, riješite zadatak, ponovno preslušajte dio teksta, zapišite sadržaj. Jeste li znali da su u nekim romanima autori nevjerojatno točno predvidjeli budućnost? Znanstvena fantastika poznata je upravo po fantaziji, maštanjima o tome kako će svijet izgledati u budućnosti. Mnogo je romana koji na svoj način predviđaju budućnost, a koliko god u svoje vrijeme izgledaju nevjerojatno, neki romani pogodili su točno ono što će se događati. Ovaj roman jedan je od Vernovih najpoznatijih djela, Put na mjesec. Posebno je važan zbog vrlo ranih pretpostavki da će čovjek jednog dana sletjeti na mjesec. Unatoč vrlo slabom poznavanju mjeseca i uopće svemirskih uvjeta, Vernova pretpostavka o tehnologiji potrebnoj za slijetanje na mjesec bila je neobično realistična. Sin Žila Verna imao je isti dar kao i njegov otac. No on je u svojoj knjizi predvidio Hyperloop, transatlantski tunel u kojem se vlakovi pokreću kroz pneumatske cijevi pod jakim pritiskom zraka. Tek nedavno je Elon Musk predstavio Hyperloop kojem bi od jednog do drugog kraja Kalifornije prešao za vrlo kratko vrijeme. Vjerovali ili ne, Clark je svojim romanom predvidio iPad i online novine. Njegov je roman postao zanimljiv i zbog realističnog opisa putovanja svemirom i općenito luksuznim zrakoplovima. Roman Williama Gibsona predvidio je kibernetički prostor i računalne hakere. Kada je objavljen 1984. Internet je bio još relativno nov, a World Wide Web još nije ni postojao. Većina ljudi u svijetu je tek učila kako koristiti internet, a Gibsonov je glavni lik već koristio internet i ne samo to, hakirao je stranice i krao podatke s njih. Pročitat ćemo zajedno ovaj tekst. Moj brat živi u kompjutoru, prerano nagovijestio budućnost. Kad sam pisala roman Moj brat živi u kompjutoru, cjelokupni sadržaj bio je usmjeren prema dalekoj budućnosti. Prema godini 2071. Nezamislivo tehnološki naprednijoj nego što je ova danas. Međutim, ono što me potaknulo da pišem taj roman nisu bila tehnološka dostignuća, već ljudski odnosi. Oni najdelikatniji osjećaji koji osobito postoje između najstarijih i najmlađih članova obitelji. Zbog raznih ugroza, komunikacija postoji jedino slikom na daljinu, ali nestaje dodir, neophodan kontakt za protok emocija. Kao što hrani treba sol, tako ljubavi svih vrsta treba dodir, a baš njega nema. Hladni ekran nikad neće zamijeniti zagrljaj. Nisam mislila da će nas ta situacija na tako drastičan način zadesiti već 2020.
Razmislite o tekstu koji smo upravo pročitali, zaustavite videozapis, vratite se na tekst i odgovorite na sljedeća pitanja. Tko je autor ovoga teksta? Što je potaknulo autoricu na pisanje romana? Što mislite, gdje se ovakva vrsta teksta nalazi? O kakvoj komunikaciji autorica govori? Vjerujem da ste pretpostavili da je autorica ovoga teksta i autorica romana Moj brat živi u kompjuteru, spisateljica Branka Primorac. Autoricu su na pisanje ovog romana potaknuli ljudski odnosi i to posebno oni između mlađih i starijih članova obitelji. Ovakvu vrstu teksta možemo pronaći u novinama, na internetskim portalima, u predgovoru knjige itd. Autorica govori o virtualnoj komunikaciji putem medija. Savjetovala bih vam da pročitate roman Moj brat živi u kompjuteru, ako već niste, i saznate postoje li poveznice sadržaja romana i današnjih događaja. Kako likovi komuniciraju? Putuju li likovi u romanu? Kako? Kako izgleda proslava rođendana u romanu? Posjećuju li se rođaci koji žive u različitim zemljama? Promotrite naslovnice nekih od romana koje je napisala Branka Primorac. Mama pazi pas, ljubavni slučaj mačka Joje, sve zbog Ane, Moj brat živi u kompjuteru, Maturalac i mnogi drugi koji nisu stali na ovaj slajd. Danas ćemo pročitati njezinu biografiju, a u sljedećoj ćemo video lekciji s njom malo i porazgovarati, te postaviti joj neka pitanja. Biografiju Branke Primorac pročitat ćemo na njezinoj mrežnoj stranici. Na njezinu mrežnu stranicu možete doći tako da ukucate u internetski preglednik www.brankaprimorac.com ili učitajte QR kod s ekrana. No prije čitanja promotrit ćemo grafičku strukturu teksta. Promislite i promotrite kako je tekst raspoređen, ima li unutar teksta i fotografija, koja im je uloga. Promotrimo početak Brankine biografije. Kao što vidite, tekst je podijeljen na ulomke. U dijelu teksta u kojem se govori o Brankinom djetinjstvu i školovanju, njezine su fotografije. Zatim imamo dio teksta u kojem se govori o njezinoj bibliografiji. Unutar tog teksta nalaze se fotografije novinskih članaka koje je Branka napisala. Dakle, primijetili smo da je tekst raspoređen u ulomke. Unutar teksta pronalazimo i razne fotografije. One su naslovljene. Fotografije prate tekst. Dakle, fotografijama vizualno predočavamo ono što smo pročitali u tekstu. Biografiju u cijelosti pročitajte na mrežnoj stranici, a mi ćemo zajedno pročitati neke dijelove. No prije čitanja, zamolila bih vas da tijekom čitanja pozorno slušate ili čitate tekst. Zabilježite ključne riječi. Nacrtajte tablicu s dva stupca. U lijevom stupcu vodite bilješke tijekom današnjeg čitanja biografije, a desni ostavite prazan za sljedeći sat. Obratite pozornost na redoslijed iznošenja događaja iz života spisateljice. Branka Primorac. Branka Primorac hrvatska je spisateljica, novinarka, urednica i fotografkinja, rođena u Zagrebu. Odrasla je kao jedinica, bez brata ili sestre, bez oca koji je umro kad je imala nepune 2 godine, uz majku vrlo mladu udovicu. Unatoč tome, pamti lijepo i veselo djetinjstvo s vršnjacima na trešnjevačkim ulicama. Kate Dumbović, danas Božidar Ađije, Krančevićevoj i Novoj cesti gdje je išla u osnovnu školu.
U neposrednoj blizini, u Dobojskoj ulici, nedaleko od Trešnjevačkog placa, bila joj je gimnazija, koja je prva uvela testove u naše školstvo i po svemu, novoj zgradi i načinu rada, tada bila moderna institucija. Još kao studentica, boravila je duže vrijeme u Milanu i Londonu, gdje je pohađala Cambridge School za engleski jezik. Završila je Fakultet političkih znanosti i novinarsku školu CINK, Centar za izobrazbu novinarskih kadrova pri Fakultetu političkih znanosti. Piše od djetinjstva. Još u 4. razredu osnovne škole objavila je novinarski tekst u dječjem časopisu Radost. Prvi književni radovi, priče, tiskani su je u časopisu za mlade Tina 1972. i 73. pod djevojačkim imenom Branka Matić. Godine 1992. izlazio je prvi roman za djecu Mama pazi pas, a nekoliko mjeseci kasnije i njezin najpopularniji roman Maturalac, koji je upravo doživio svoje prvo inozemno izdanje na španjolskom jeziku kod izdavača Catalani 2000 iz Barcelone. A 1993. godine osvojio je nagradu Mato Lovrak za najbolji roman za mladež. Knjiga Moj brat živi u kompjutoru već ima drugo izdanje, što je uvijek veliki doživljaj za pisca. Posebno zato jer taj novi naslov nije školska lektira. Piše za djecu i mlade i za odrasle. Priče, romane, priče za laku noć, dramske igre za radio. Članica je Društva hrvatskih književnika, Hrvatskog novinarskog društva i Društva pisaca za djecu i mlade. Iskorak u književnost za odrasle napravila je 2001. godine kad objavljuje romansiranu biografiju Perešin Život i smrt, za koju dobiva književno-publicističku nagradu Bili su prvi kad je trebalo, za najbolje djelo 2001. godine o Domovinskom ratu. Do sad ima 10 objavljenih naslova, a u Večernjem listu pisala je kriminalističke priče pod pseudonimom Adela M. Fisher. Što ste zabilježili? Zaustavite video zapis na ovome dijelu, pročitajte ponovno ulomke biografije koje smo čitali i u lijevi stupac u svoje bilježnice zapišite ključne riječi. Provjerite jeste li sve ključne riječi zabilježili. Mogli ste primjerice zabilježiti da je ona hrvatska spisiteljica, da je Zagrepčanka, jedinica, da je majka bila udovica, da je imala veselo djetinjstvo, da je kvart u kojem je živjela Trešnjevka, da je bila gimnazijalka, školovala se u Milanu i Londonu, studirala na Fakultetu političkih znanosti i u novinarskoj školi, da piše od djetinjstva, da je prvi roman Mama pazi pas, a najpopularniji roman Maturalac. Roman Moj brat živi u kompjuteru ima dva izdanja. Piše za djecu i mlade, ali i za odrasle. Piše priče, romane, dramske radio igre, članica je raznih društava, primila je brojne nagrade i priznanja, a 2001. godine počinje pisati za odrasle. Piše kriminalističke priče pod pseudonimom. Vratite se ponovno na tekst i razmislite kojim su redoslijedom izneseni događaji. Događaji su izneseni od djetinjstva spisateljice do današnjih dana. Ulomcima je odjeljen privatni život spisateljice od poslovnog života. Navedena su njezina djela za djecu i mlade, zatim posebno djela za odrasle. Navedena su i brojna priznanja i nagrade. Po čemu možemo zaključiti da je tekst koji smo čitali biografija? Prvo, tekst je pisan u trećem licu, objektivan je.
Autor teksta iznosi najvažnije događaje i podatke o Branki Primorac. Čitajući tekst, stvaramo cjelovitu sliku o spisateljici, a to je svrha biografije. Događaj iz Brankina života izneseni su kronološkim slijedom. Poredajte sljedeće riječi tako da sastavite smislenu rečenicu. Preoblikujte ju premještajući rečenične dijelove. Napišite ju toliko puta koliko je možete promijeniti red riječi. Koliko ste različitih rečenica napisali? Mogli ste primjerice zapisati: Branka pamti sretno i veselo djetinjstvo. Sretno i veselo djetinjstvo Branka pamti. Veselo i sretno Branka pamti djetinjstvo. Djetinjstvo sretno i veselo Branka pamti. Mogli ste zapisati još nekoliko različitih kombinacija. Koja vam se rečenica najviše sviđa? Koju biste od njih uporabili u svakodnevnom govoru? A koju bi uporabili pjesnici? Možda ste odgovorili na prethodno pitanje da biste u svakodnevnoj komunikaciji i govoru uporabili rečenicu Branka pamti sretno i veselo djetinjstvo. U tom biste slučaju na prvo mjesto postavili subjekt, zatim na drugo predikat, te na treće objekt. S time da u ovoj rečenici objekt pred sobom ima svoje atribute. Ova je rečenica napisana stilski neobilježenim redom riječi, uobičajenim ili normalnim. Taj red riječi u hrvatskom jeziku uglavnom ima subjekt na početku, predikat na drugom mjestu i objekt na trećem. Pridjevni atribut i apozicija stoje ispred imenice. Imenski atribut stoji iza imenice. U rečenici Branka je autorica mnogih romana. Imamo zanaglasnicu ili enklitiku, glagol, nenaglašeni prezent glagola biti, je. On u stilski neobilježenom redu riječi stoji na drugom mjestu u rečenici i to u subjekt uz koji ne stoji atribut ili apozicija. U rečenici spisateljica Branka autorica je mnogih romana. Imamo apoziciju spisateljica i imenski predikat je autorica. Ako uz rečenični subjekt stoji atribut ili apozicija, a to je u ovom slučaju spisateljica, zanaglasnica može stajati iza dijela predikata koji nosi značenje ili iza prve naglašene riječi u rečenici s kojom čini naglasnu cjelinu. U ovom slučaju je to dio imenskog predikata autorica. U rečenici simpatična je Branka, autorica mnogih romana. Ovdje zanaglasnica je stoji iza riječi, iza prve naglašene riječi s kojom čini naglasnu cjelinu, a to je u ovom slučaju atribut simpatična. Ako ste na pitanje koju biste rečenicu uporabili u svakodnevnoj komunikaciji slučajno odgovorili djetinjstvo, sretno i veselo Branka pamti, tada zasigurno imate pjesničkog duha. Rečenica koja započinje objektom koji slijede njegovi atributi i tek na kraju subjekt i predikat, stilski je obilježena rečenica. Red riječi u njoj obrnut je, pjesnički. Upotrebljava se kad se nešto želi osobito istaknuti. U ovom su slučaju to riječi sretno i veselo. Pogodan je samo za književno i pjesničko izražavanje. Važno je naglasiti da nenaglasnice imaju svoje obvezno mjesto u rečenici bez obzira na to je li riječ o stilski obilježenome ili neobilježenome redu riječi.
Prisjetimo se da se prednaglasnice prislanjaju na naglašenu riječ, to jest stoje prije naglašene riječi, a zanaglasnice se naslanjaju na naglašenu riječ, to jest slijede naglašenu riječ, osim kada stoje na početku upitne rečenice. Promotrite još jednom bilješke koje ste zapisali u lijevom stupcu slušajući ili čitajući tekst. Na temelju tih bilježaka napišite 5 rečenica stilski obilježenim i stilski neobilježenim redom riječi. Dakle, napišite 10 rečenica. I na kraju, razmislite o svemu što smo danas rekli, pročitali, zapisali. Navedite 3 dokaza da je tekst koji smo čitali biografija. Navedite 2 ključne riječi koje ste saznali o Branki Primorac. I navedite naslov romana koji biste željeli pročitati. Nakon što ste zapisali onih 5 rečenica stilski obilježenim ili neobilježenim redoslijedom riječi, možete odigrati i igru. Učitajte QR kod ili upišite bit.ly stilski neobilježene rečenice. Vjerujem da ćete uspješno odigrati igru i poredati riječi u rečenici tako da nastanu stilski neobilježene rečenice. No ako to ne uspijete, ne brinite. To samo znači da se u vama krije budući pjesnik ili pjesnikinja. Stoga počnite pisati. Hvala na pažnji i doviđenja.